Evo, nakon što je Gradsko vijeće grada Đakova donijelo odluku, odnosno suglasnost za sklapanje sporazuma između grada Đakova i naše tri srednje škole, danas smo upriličili potpisivanje ugovora kojim grad Đakovo donira za tri naše srednje škole ukupno 1 000 000 kuna namijenjenih za završetak zapravo modernizacije ovog srednjoškolskog igrališta u gradu Đakovu. Naravno, ono je školsko igralište, ali i ne samo školsko, ono zapravo se koristi kao javno igralište zapravo i svim Đakovčanima, stanovnicima grada Đakova za sport i rekreaciju i naravno da je grad Đakovo rado se odazvao pozivu škola da sudjeluje u sufinanciranju ovoga. Samo bih malo podsjetio, do sada uloženo skoro 2 milijuna kuna, najvećim dijelom sredstava Osječko-baranjske županije, manjim dijelom do sada grada Đakova, ali evo s ovih 1 000 000 kuna i grad Đakova nedvosmisleno zapravo daje do znanja da daje potporu razvoju ne samo školske nego i sportsko-rekreativne infrastrukture u gradu Đakovu. Neki igralište, odnosno završeno igralište služi, kako opet kažem, učenicima za izvođenje nastave tjelesnog odgoja, ali i svim Đakovčanima za sport i rekreaciju. Što se tiče dosadašnjih radova koji su obavljeni na sportskim terenima, napravljena je rasvjeta i atletska staza u vrijednosti oko 2 milijuna kuna. Sljedeći radovi koji predstoje su postavljanje tartana na svim igralištima na preko 3000 kvadrata i umjetna trava na 1000 i nešto više kvadrata. Znači, zahvaljujem gradu Đakovu, gradonačelniku, što su prepoznali potrebe učenika srednjih škola i svih građana grada Đakova. I sigurno da ovo ulaganje je jedno od najboljih u posljednje vrijeme za đakovačko školstvo. Bez obzira što je nama osnivač Osječko-baranjska županija, grad je prepoznao to i svakako uložio te novce u korisne svrhe. Još nam predstoji, znači, u tim atletskim terenima, pored atletske staze, bit će postavljeno bacalište za kuglu i skoku dalj i fitness prave.